Poštovana i cijenjena braćo, cijenjene majke i sestre, uzvišenom Allahu Đelešanu, neka je hvala, salavat i selam, neka je duši Allahu umiljenika i posljednjeg Allahovog poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegov rod i na njegove čestite ashabe, molim uzvišenog Allaha Đelešanu da nas uputi i napravi put i učini odani koji će njemu pokorni biti, a sa kojima će on zadovoljni biti. Amin, ja rabbal alamin. Uzvišenog Allaha Đelešanu molimo da obrade i duše naših merhuma, posebice naših šehida. Amin. Cijenjena i poštovana braćo, majke i sestre, govorili smo nekoliko opasnosti koje se nalaze na putu dunjaluka, koje mogu da unište našu vjeru, koje mogu da ponište naše vjerovanje i koje mogu da nas dovedu u status da kad se pojavimo pred našim gospodarom Allahom Đelešanu, da ne budemo smatrani vjernicima. Još na jednu takvu opasnost ćemo danas ukazati i pojasniti je da ne bismo nedo, dragi Allah, kroz naše živote zalutali na takve nekakve puteve i učinili takve nekakve stvari. Naime, danas ćemo progovoriti općenito o vjerovanju. Kako vjerovanje treba da bude kod jednog muslimana i kakva opasnost upravo tu vrijeba. Naime, uzvišeni Allah Đelešanu jasno je putem Kur'an i Kerima svoje objave, dakle, i putem svoga poslanika pojasnio u što jedan musliman treba da vjeruje. Hvala Allahu Đelešanu, mi od najranijih dana našeg podučavanja islamu učimo o tome i to su u osnovi oni imanski šarti. Dakle, oni šest stvari koje jedan musliman i jedna muslimanka treba da, odnosno moraju da vjeruju tokom svoga života. Opasnost prijeba u tome, ukoliko bi neko samo jednu od stvar vjere, vjerovanja jednog muslimana negirao, samim time bi postao nevjernik. Šest je dakle temelja vjere. Vjerovati u Allaha, u njegove meleke, u njegove poslanike, u njegove knjige, u sudnji dan i u sudbini, da se dobro i loše događa Allahovom voljom. Ukoliko bi neko od onih koji vjeruju u Allaha, vjeruju u poslanike, vjeruju u Allahove knjige, ali primjerice, ne mogu da vjeruju u sudnji dan. Ne vjeruju u to da će pred Allaha stati i odgovarati za svoje djela. Takvi su nevjernici. Bez obzira mogu vjerovati dakle onih drugih pet stvari, pet temelja vjere, ukoliko ovu jednu, pa čak kako jedan dobar islamski dio učenjaka kaže, čak i ako sumnjaju u jednu stvar, jer sumnja je, nije vjerovanje. Kad nekome nešto vjeruješ, onda ne sumnjaš. Tako i uzvišenog Allaha kad vjeruješ i kad vjeruješ u stvari od vjere, onda u njih nimalo ne sumnjaš. Ako imalo sumnjaš, tu nema vjere. I kada bi se kod nekoga od nas, ne do dragi Allah, našlo negiranje nekog od temelja vjere, mi bismo time postali nevjernici. Zato opasnost vreba u tome, što ljudi kroz svoje živote nekada lahkomisleno počnu razmišljati o nekim stvarima i počnu, dakle, možda nekada ići u krajnost, upravo i šeitan vodi u to i dovedu se u stanje da putem jedne stvari skrenu sa vjerovanjem. Ovdje ističemo jednu drugu, sada veoma bitnu stvar. Ovdje smo kazali nešto o temeljima vjere. I ko ne bi vjerovao u jedan od tih temelja vjere, prestaje biti vjer. Prestaje biti musliman. Međutim, dolazimo do druge situacije. Pored ovih temelja vjere, postoje druge stvari, odnosno drugi propisi vjere, koji su, da kažemo, izvršnog karaktera, koji treba da se sprovode ili izvršavaju ili da se kao takvi kroz naš život realiziraju. I to su prije svega onih pet islamskih šarta, ali svi drugi, ako bismo mogli kazati šart ili svi drugi propisi naše vjere, koji su s jedne strane ili farz, dakle stroga naredba Allaha Đelešanu ili haram, odnosno stroga zabrana Allaha Đelešanu. O čemu ovdje želimo nešto da kažem?
Vjernik musliman je dužan da se tome pokori. Primjerice, vjernik musliman je dužan da klanja. Ili, primjerice, vjernik musliman sa druge strane ne smije da laže. Ili, ne smije da se odaje alkohol. Ili sličnim stvarima, jer samo spominjamo neke stvari. Mnogo je, dakle, propisa vjere koji su takvi kakvi jesu. U slučaju da neko od nas, eto, dragi Allah, ne poštuje neki od tih propisa vjere, on nije prestao biti musliman. On i dalje je musliman, samo je veliki griješnik. Jer krši Allahov propis. Krši Allahovu naredbu. Ne sluša u biti Allaha Đelešanu. Ali ne prestaje da vjerovati. Ali tu vreba jedna druga opasnost. Koja, bojim se, da je zašla u naš narod. Jer šeitan naš narod nije džaba odvratio od džamije, odvratio od namaza, odvratio od posta. Već ih je tim takvim ustrajnim, što bi se reklo, svojim djelovanjem, a našim nemarom, doveo do situacije da pojedine naše ljude možete čuti šta misle, šta vjeruju. I možete da po tome shvatite da u skladu sa propisima Islama oni nisu više vjernici. Oni nisu više muslimani. A šta je to što ih toliko razgraničuje od vjere, a vezano je za ovo što smo kazali? To je negiranje da je nešto obaveza ili da je nešto zabranjeno. Primjerice, da nam bude jasno. Istakli smo pitanje namaza. Namaz je stroga Allahova naredba, obaveza. Jedan od pet temelja Islama. I u slučaju da neko od nas ne izvršava namaz, ali vjeruje, propisan je namaz i treba da se klanja. Ali ne klanja. On nije nevjernik, on je i dalje vjernik, musliman. Ali kako će Allah Đelešanu suditi njemu za njegovo djelo, to je između njega i Allaha Đelešanu, ali nisu dobre prilike. Nisu obećavajuće prilike, to moramo odmah razgraničiti. Nije, dakle, situacija u njegovu korist. Dakle, veoma su velike vjerovatnoće da će biti kažnjen do toga svoga nedjela. Ali nije izgubio status muslimana, to hoćemo da kažem. Međutim, ukoliko bi neko od onih koji za sebe tvrde da su muslimani kazao, ma nije to Bog, neuzabilillah ta'ala mi propisao, ili nije to obaveza, e onda je druga stvar. Onda smo došli do ovoga do čega govorimo, što uzaš, u što naši ljudi upadaju. I tu baš upanu oko ovih i sličnih stvari. Nije to zabranjeno, nije zabranjeno oko. Kako nije ako je Allah zabranio? Jeste zabranio. Ako ti kršiš taj propis, to je između tebe i Boga i ti ćeš zato sigurno odgovarati. Ali ako kažeš da Bog to nije zabranio, onda si negirao Bog. Onda si negirao svoju vjeru. I onda si otišao gdje ne smiješ da budeš. E to su te opasnosti. Veoma opasno. Da vjernik, odnosno onaj ko za sebe smatra da je vjernik, da ga šeitan navede na to da ne smatra da je nešto što je Allah naredio, što je fakt, da je to Allah naredio, ili sa druge strane da nešto što je Allah Đelešanu zabranio, da on to nije zabranio, odnosno da to nije zabranio. To što će propustiti, dakle, neku od stvari nije dobro za njega, ali mora ostati vjerujući u to, mora ostati u svatanju vjerovanju da je to od Boga Đelešanu propisano i da se to traži. A sad sa druge strane, ne do dragi Allah, da čovjek duži, dakle, u situacije u kojoj će negirati da je nešto zabranjeno, Allah je to zabranjeno učinio, ili sa druge strane, da je nešto dozvoljeno, Allah Đelešanu nije takvim odredio. Zato, braćo i sestre, čuvajte se ovih stvari. One su prisutne u našem narodu. Naš narod je poprilično neznan u mnogim nekim stvarima. Mnogi neke stvari zapušta bez ikakvog opravdanja. Ja ne znam kako mi sutra mislimo stati pred Allaha Đelešanu. Najmanje imamo vremena za našu vjeru. Ne govorimo o klanju, o postu. Nego govorimo o tome da se nešto ćemo naučiti. Da nešto znamo o našoj vjeri. Da ako nismo u nečemu dovoljno, dakle, ne treba musliman previše, mislim, bolje je da dosta mnogo stvari zna, ali
dovoljno mu je ono minimalno da bi bio dobar musliman. Ali nažalost često naši muslimani ni to ne uspijevaju, ni ono minimalno neće da se obuče, da se nauče. Danas je toliko to čovjeku olakšano, omogućeno, ali ne da šejtan čovjeka ne govori, ima i serija, ima i dnevnik, ima i novina, ima i internet, ima, sve ima. Samo ne treba da ima prostora ni malo za ono što čovjeku treba da koristi za vječnost. Ebeda, što bi naš narod rekao. I za ovoga i za onoga svijeta. Za to nekako nikako vremena da nađemo i tome nikako da se posvjetimo. Zato čuvajte se. Vjera je s jedne strane čvrsta i jaka, ali čvrsta i jaka onoliko koliko smo mi čvrsti i jaki. Isto tako može da bude i slaba i vehta ukoliko smo mi u njoj slabi vehta. Zato čuvajte i na ove stvari na koje sam ukazivao, dobro povedite računa, jer ne do dragi Allah da naš šejtan na to zavede i da svojim postupcima, svojim nekakvim iskrivljenim vjerovanjima dovedemo u pitanje svoj islamijet i svoj odnos prema Allahu Dželešanu. Danas Allah Dželešanu začuva zablude, krivoga puta, da nas Allah Dželešanu očuva na pravome putu i da nam Allah Dželešanu, ako Bog da milost svoju, ukaže na način da ćemo živjeti i ostajati kao muslimani, njemu pokorni, vjerni njemu, da ćemo kao vjernici živjeti i umirati i da nas Allah Dželešanu, ako Bog da nasljednjem danu, proživi kao muslimane vjernike, one koji će, ako Bog da, nagraditi džennet. Amin. Amin.